Dobar dan, 18. sati. Ja sam Anka Bilić-Keserović. Počinje dnevnik. Žestoki okršaj u studiju N1 predstavnika Ministarstva rada i sindikata oko mirovinske reforme i vladine antireferendumske kampanje i dalje nepoznati troškovi. Ustavni sud utorak odlučuje je li riječ o nedozvoljenom utjecaju na javnost. Sindikati tvrde šteta je već počinjena. Iz današnjeg dnevnika još izdvajamo. 150 radnika Uljanikova društva poslovno informacijskog sustava sutra dolaze po svoje radne knjižice. Apsurd je da ta tvrtka prva u stečaju jedina može provesti stečaj za cijelu grupu ako do toga dođe. Više od 250.000 pripadnika nacionalnih manjina po peti put na biralištima za vijeće i predstavnike u lokalnim jedinicama i ove izbore obilježila slaba izlaznost. Građani Sjeverne Makedonije biraju u drugom krugu predsjednika države. Uspjeh izbora ovisi o izlaznosti koja mora biti najmanje 40%. Premijer Zaev ne isključuje mogućnost izvanrednih parlamentarnih izbora ako predsjednički izbori propadnu. Uživo smo u Skopju. Vratila se zima, niske temperature, olujni vjetar, ali i snijeg stvarali su poteškoće u prometu. Zabijelilo se i Sljeme. Sindikatima je preostalo još tjedan dana za prikupljanje potpisa za referendumsku inicijativu 67 je previše. Vladina antikampanja pomrsila im je račune i pitanje je hoće li skupiti dovoljno potpisa. Ustavni sud utorak odlučuje je li antireferendumska akcija ministarstva nedozvoljen utjecaj na javnost. Troškovi su i dalje nepoznati. Iako je tek student, Ante odlučio svoje slobodno vrijeme provesti prikupljajući potpise za referendum o mirovinskoj reformi. Smatram da je krajnje vrijeme da se nešto promijeni na bolje. I ovo je moj obol. Mogu dati doprinos svojim putem i želim nešto, jednostavno moram nešto poduzeti. Vrijeme im ne ide na ruku. Inicijativi su zadovoljni dosadašnjim brojem potpisa, ali kažu može to i bolje. Pa danas, s obzirom da je nedjelja, da je malo kišno vrijeme, malo slabije, ali preko tjedna odaziv je dobar. Ljudi potpisuju, žele da se nešto promijeni na bolje. A među prolaznicima teško je pronaći osobu koja podržava vladinu reformu. Pa ne možete raditi toliko. Zbog godina i starosti, a ova omladina ne može nikako jer rade za minimalac. Malo ih prijave, malo ih ne prijave i to vam je tako. Što je sa teškim fizičkim poslovima, s ljudima koji ovise o motorici, o dobrom vidu, dobrom sluhu, oni sigurno neće moći raditi do 67. I dok sindikati prikupljaju potpise, vlada u medije pušta protureferendumske spotove. Ukupni troškovi nepoznati i sve na račun poreznih obveznika. Zašto se kriju troškovi? Zašto se jednostavno ne krijemo ništa? Troškovi? Već smo mi autori spotića, naravno ne animacija jer to ne znamo raditi, pa smo to platili 18.000 kuna plus PDV i u potpunosti smo transparentni. Ili za oglašavanje? To ćemo, s tom cifrom ćemo izaći nakon što ode četvrti i peti mjesec, koji su mjeseci kad će se to emitirati. A već u utorak sastaće se i Ustavni sud te odlučivati o zahtjevu opozicije da se vladina kampanja nadzire i proglasi antireferendumskom. Mi smo legalisti, a ovo je hipotetsko pitanje, tako da mogu vam prema samo nekim informacijama iz Ustavnog suda skloni su tome da zatraže na objašnjenje. Hipotetska pitanja zaista ne bih odgovarala. U jednom trenutku zaiskrilo je između državne tajnice i sindikalistice. To je nedopustivo ponašanje da vaši članovi hodaju i na natpise državnih institucija lijepe vaše naljepnice. Silnu potrebu krenuti protiv kampanje. Koliko god ste se vi zalažete protiv svega ovoga, mislim da to nije način. To nije način da se na službeni vaš način. Vlada i sindikati ne mogu se složiti ni oko podatka da bi neprovođenje reforme stajalo 45 milijardi kuna. Tko je uopće radio te izračune? Ovo nije dodatni trošak i dodatni drugi zaduživanje djece i ne znam koga sve ne. To je riječ o tome da ušteda koja je planirana neće biti u tom iznosu ako mi kojim slučajem duže poživimo, pa mirovina mora biti isplaćivana duži period. To su radili stručnjaci Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje.
znanje analitičari koji imaju međunarodne akreditacije Europske komisije i Eurostata. Skoro 30 milijardi kuna negativnog minusa napravilo upravo ovo vraćanje sa 67 na 65, to je jedna stvar. Ostatak do 45 milijardi čine manja penalizacija ranijeg umirovljenja i starosna mirovina za dugogodišnjeg osiguranika. Sindikati imaju još tjedan dana da uvjere građane kako će ih ovakva mirovinska reforma s posla, kako tvrde, poslati ravno na groblje. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. O referendumu je u studiju Točke na tjedan govorio je profesor s Pravnog fakulteta, jedan od najvećih autoriteta za ustavno pravo, Branko Smerdel. Kako je rekao, protivnik je ovakvog nereguliranog referenduma na kojem odlučuju svi oni koji izađu na referendum. Mora se zahtijevati kvorum izlaznosti od 50% plus jedan birač. Ima jasnu poruku i za vladu, ali i Ustavni sud. Ovdje oko 67 godina treba reći sljedeće. Tu meni se čini da bi lakše bilo braniti nego zabraniti. Ali ova kontraofenziva koja je poduzela vlada sada i tako dalje, isto blefira. Potrošit ćete 45 milijardi eura više. Vi ste učena žena, tu ste na izvoru informacija. Je li to točno ili nije? Nemam pojma. Nate pojma, blefirate. Nemam pojma i nakon što sam 45 minuta razgovarala sa državnom tajnicom o tome, nije mi uspjela jednostavno odgovoriti koji su to zapravo novci. Ali ne samo to, nego je tim kodom, kodeks dobre prakse obavljanja referenduma Venecijanske komisije, to je soft law, nije obavezan, ali ima veliki autoritet i tak dalje. Propisano je vlast mora osigurati uvjete za obavljanje za pošteno odlučivanje na referendumu i ne smije se angažirati. Ne smije se angažirati. Ima li vlada pravo financirati antireferendumsku kampanju novcem poreznih obveznika prodajući to kao informiranje o svojoj reformi? Ne, sad kad je počelo već prikupljanje potpisa tu bi, ali nema nekoga ko će o tome odlučiti. Evo Ustavni sud je najavio da će u utorak raspraviti o tome. Može li Ustavni sud o tome raspraviti? Naravno da može, ali prvo kad sam ja pročitao neki dan je bilo da je rekao, prvo je moj kolega Podolnjak, veliku galamu u ime Mosta, vrlo glasno tražio to od Ustavnog suda. Predsjednik Ustavnog suda je rekao da ako dobiju prijavu, nešto što je meni jako smiješno zvučalo, ako dobiju prijavu, drago mi je ako je u međuvremenu shvatio dobio da je to prijava. Dobio je prijavu, između ostalog i formalnu prijavu Peđe Grbina. Ali oni imaju pravo po svojoj vlastitoj inicijativi svaki zakon ocijeniti, razumijete? Mislim, to je stvarno neprimjereno ulozi Ustavnog suda da se pravdate nemamo prijavu. Oko mirovinske reforme, dakle, lome se koplja. Što kaže statistika? Vanja Kranjec prikupila je podatke iz takozvanog aging reporta s posebnim naglaskom na 2030. i kako će tada izgledati slika stanovništva. Dakle, 3 godine prije nego s primjenom počne odlazak u mirovinu sa 67 godina. Prošle godine, prema podacima Eurostata iz 2016. napravljena je dugoročna projekcija za zemlje članice Europske unije, takozvani aging report. Kada su u pitanju mirovine, pretpostavke se temelje na nacionalnim modelima i aktualnom zakonodavstvu zemalja članica. Pa evo što kažu za Hrvatsku i kako izgledaju u odnosu na prosjek 27 članica Europske unije, dakle bez Velike Britanije. Orijentirali smo se na projekcije za 2030. godinu, 3 godine prije nego bi na snagu stupila odredba, pa koje će svi koji su danas mlađi od 53 godine morati raditi do 67 godina starosti, osim ako ranije ne uspiju skupiti 41 godinu staža. Po petogodišnjim razdobljima od 2016. do 2070. godine predviđanje Europske komisije kažu da će Hrvatska izgubiti 800 tisuća stanovnika, odnosno da će se sa 4,2 milijuna ljudi pasti na 3,4 milijuna stanovnika. Kada se to uspoređuje s ostalim zemljama, Hrvatska je u skupini 15 zemalja kojima se predviđa gubitak stanovništva, ali po stopi koja je među manjima. Iste projekcije
projekcije kažu život na dob u Hrvatskoj će rasti kontinuirano do 2070. godine i primjerice 2030. iznosit će 77 godina i 8 mjeseci za muškarce, za žene 83 godine i 4 mjeseca, što je prilično ispod europskog prosjeka. Dakle, predviđeni životni vijek muškaraca u Uniji je veći za 2 godine i 8 mjeseci od onog u Hrvatskoj, za žene 2 godine i 3 mjeseca. Za oba spola Hrvatska spada u grupu od 10 zemalja u kojima se predviđa kraći život. Isto predviđanja kažu da bi 2030. Hrvati prosječno u mirovinu odlazili sa 62 godine i 7 mjeseci starosti i sa 32,5 godine radnog staža, što je debelo ispod prosjeka Unije, u kojoj bi prosječna dob za odlazak u mirovinu bila 65 godina starosti i oko 36 godina staža. Kada je u pitanju životna dob, u Hrvatskoj se, kao i većini država Europe, odlazak u mirovinu predviđa između 60 i 65 godina. A kada je staž u pitanju, Hrvatska je u grupi od samo 5 zemalja, među kojima su primjerice Francuska ili Rumunjska, gdje bi staž bio manji od 35 godina. Sve ostale zemlje to premašuju. Hrvatska bi tako za 11 godina trebala imati 24,8% populacije u dobi od 65 i starijih. Europski prosjek bi bio oko 24,6%, dakle tu smo negdje. Gotovo petina umirovljenika, njih 18%, biti će mlađe od 65 godina. Predviđanja kažu i da bi 2030. udio mirovina u BDP-u trebao biti 10%, što je nešto manje nego danas kada to iznosi 10,6%. U tim kategorijama Hrvatska je ispod očekivanog prosjeka 27 zemalja članica Unije. Jedan drugi dokument, studija o adekvatnosti mirovina u jednom svom dijelu, iznosi omjer mirovina i plaća prije odlaska u penziju, pa tako prema Eurostatu iz 2016. ispada da je u Hrvatskoj mirovina onih između 65 i 74 godine iznosila tek 39% plaće koje su zarađivali ljudi od 50 do 59 godina, dok je prosjek za 28 članica Unije 58%, dakle mnogo više. 3. svibnja, na dan oslobođenja Rijeke, po čemu je znamo 3. maj i dobio ime, odgođen je stečaj Uljanika d.d. No jedno drugo Uljanikovo poduzeće je tog dana otišlo u stečaj. PIS, poslovni informacijski sustavi, bit će prvo društvo iz grupe koje će biti likvidirano. Od 150 radnika PIS-a, trećina ih je u 3. maju. Sutra će službeno dobiti otkaz. Uvijek se nađe rješenje, pa barem i za kraj. 47 lumina za svakog radnika trećemajskog PIS-a. Prvi će osjetiti svu oporu draž odbacivanja. Idete? Idemo na biro rada i vidjet ćemo šta dalje. Se sutra potpisati otkaz ili kako? Da. Šta da radimo? Odlaze oni koji su dakle brojali radne sate, informatičari, pravnici, kadrovska služba, oni koji su brinuli za sigurnost. Ali nemate sad o čemu brinuti? Ne, nemamo više čemu brinuti, da, jer znači nema posla, a bez nas mislim da ne može ni funkcionirati sustav. Paradoksalno, bez njih ni ostali članovi obitelji ne mogu tek tako u stečaj. Znači svi ljudi, kad 3 do 4.000 ljudi, čak i oni koji su već otišli, budu tražili svoja prava, svoja potraživanja, to se neće moći raditi bez ljudi iz PIS-a. Likvidacija PIS-a izazvaće, kaže, kaos u cijelom sustavu. Može li se te ljude prebaciti negdje u sam 3. maj? Još 8 dana je do pravomoćnosti tog rješenja, međutim gospodin Bulić i gospodin Kućan su digli ruke od prebacivanja, a nismo dobili ni jedan konkretan razlog zašto se to nije napravilo. Ja bih voljela nastaviti u 3. maju, ali ne znam, ako mene oni ne trebaju, ja ne želim. Nakon svega priznaju da su konfuzni. Hoće li ovdje ostati samo spomenik ili neki ipak življi oblik života? Emotivno bih rekao da, a racionalno teško. Čak ni svijeće neće izgorjeti do kraja, odnijeće ih bura. Ne sluti na dobro. Ranko Stojanac, N1, Rijeka. HDZ-ova zelena ekipa za europske izbore nastavlja s kampanjom na kontinentu. Obilazi OPG-ove i tržnice. SDP-ovci su pak izašli s idejom regulacije minimalne plaće na razini Unije, no za tu ideju na desnom spektru u Hrvatskoj nemaju sluha.
jesenska hladnoća za HDZ-ovce u Bjelovaru. Na tržnici samo šparoge koje kupuje nositelj liste podsjećaju na proljeće. Ova vezica 15 kuna, a manja 10. Može, ajde onda ova, da ima, da bude za neki omlet. A dobro, bude vam ja poklonila jednu. Nema ništa. Domaće. Koliko su vam, koliko je? 10 kuna, ali za vas neće biti ništa. Malo ma to vam nemojte, dajte. Ne, to je poklon. Ne. Nakon tržnice, tvornica slatkiša. U privatnom je vlasništvu, ali političari smatraju da su odgovorni i za zapošljavanje u njoj. Dobar dio zapošljavanja koristi se preko aktivnih mjera politika zapošljavanja. To je još jedna poveznica sa svim onim što radimo na državnom nivou. Iz nešto toplijeg okruženja stranačkih prostorija SDP-a stiže pak poruka ne o zapošljavanju, nego o definiranju minimalne plaće za zaposlene, i to na razini cijele Unije. Šta može biti važnije od toga i zbog čega Europska unija ne bi imala direktivu tog tipa koja bi određivala, ovisno određenim kriterijima, koliko u nekoj zemlji članici mora biti minimalna plaća. Da nemamo, nije to ništa socijalistički, pogledajte zemlje koje su najrazvijenije, pogledajte Njemačku. Ova se usporedba Mostovcima ne čini posve i do kraja opravdano. Ljudi u Hrvatskoj zaslužuju jer su dio Europske unije i europski standard i europske plaće. Ali propisivanje zajedničke minimalne plaće se u ovom trenutku ne može ostvariti jer imamo različite standarde. Odgovor na SDP-ovu ideju iz HDZ-a sličan je Mostovom. Ono što Hrvatska demokratska zajednica se zalaže, a to je potpuno i na liniji Europske pučke stranke, je da socijalni standardi, da socijalne politike trebaju biti u nadležnosti prije svega država članica. Tri tjedna je do kraja EU kampanje. Za sad bez jasno nametnute teme. Stranke imaju svoj zacrtani ritam s ponekim soliranjem pojedinaca unutar njih, no sučeljavanja do sad premalo. Petar Štefanić, N1. U TNT-u su gostovali kandidati za izbore za Europski parlament Ines Strenja, koja je na listi Mosta nezavisnih lista, i Zoran Bahtijarević, HSS-ov kandidat na listi Amsterdamske koalicije. Oboje smatraju da ministar zdravstva Milan Kujundžić nije učinio dovoljno. Ne možemo ni jedan pravi veliki potez od njega iščitati iz svega onog što je zapravo možemo vidjeti od kad je postao ministar. Prvenstveno je problem sa plaćama liječnika, odnosno i sestara, ali neplaćanje prekovremenih sati. Vi morate znati da je preko 4000 liječnika podnijelo zahtjev i predalo sudu zahtjev da se vrate ono što zapravo su njihova zarađene plaće. Ako imamo isti deterđent po cijeloj Europi, moramo raditi na tome da imamo istu kvalitetu skrbi. Notorna je glupost da roditelj djeteta sa teškom genetskom malformacijom svaki 6 mjeseci do godinu dana mora otići u HZZO na komisiju, skupiti sve papire u sustavu, proći ne znam koliko liječnika, potrošiti ne znam koliko novaca i ne znam koliko vremena, ne svojih novaca, pa i svojih za put, jer nije, najčešće nije iz Zagreba, nego novaca sustava gdje radi nepotrebne preglede. Opteretiti sustav i liječnike iz tog sustava nepotrebnim pregledama. Nepotrebnim magnetskim rezonancama, ali što će se promijeniti kod tog djeteta u godinu dana? Apsolutno ništa. U oči Međunarodnog dana sestrinstva od 5. do 12. svibnja održat će se Međunarodni tjedan sestrinstva posvećen važnoj ulozi medicinskih sestara u poticanju zdravlja za sve, te uz poruku da je sestrinstvo profesija koja ima važno mjesto u svakom naprednom društvu. Hrvatska ima oko 38.000 medicinskih sestara i medicinskih tehničara, no iako su najbrojnija skupina u zdravstvenom sustavu, njihov položaj nije zadovoljavajući. Procjenjuje se kako u sustavu nedostaje oko 12.000 medicinskih sestara, a taj nedostatak je dodatno opterećenje za sestre koje rade bilo na razini primarne, sekundarne ili tercijarne zdravstvene zaštite, ističe predsjednik Hrvatskog nacionalnog saveza sestrinstva Adriano Friganović.
Marin Rončević, otac teško bolesne djevojčice Mile Rončević koja se liječi u SAD-u od leukemije, javio se na Facebooku objavivši neke nove informacije o njezinom stanju. Mila je kaže dobro, ali pred njima je dugačka borba. Borba je duga i neizvjesna, ali nadamo se i vjerujemo u najbolji mogući ishod. Hvala vam svima koji ste na bilo koji način bili ili jeste dio naše priče. Ponovit ću ono što sam zaista puno puta rekao. Ne smijemo se razjedinjavati i dopustiti da nas razlike determiniraju. Naša se obitelj i dalje zahvaljuje Bogu, ali i liječnicima i svim ljudima dobre volje koji su nam pomogli bez obzira na vjeru, rasu, nacionalnost ili pripadnost pojedinim tijelima i organizacijama. Mi smo jedan narod, poručuje Marin Rončević, dodavši da bi zaklada za teško bolesnu djecu trebala početi raditi kroz 10 dana, te se nada da će se osim dobrih ljudi uključiti i država, te će svako dijete dobiti priliku bez obzira na okolnosti. Već 6. godinu zaredom prvog svibanjskog vikenda u Zadru održala se humanitarna utrka Wings for Life World Run, koja je okupila oko 9000 trkača iz cijele Hrvatske i oko 1500 trkača iz inozemstva. Zadar se tako pridružio ostatku svijeta i gradovima gdje su se također održale utrke, a trči se za sve one koji to ne mogu. One s ozljedom leđne moždine, jednom od najgorih vrsta ozljeda koje se čovjeku mogu dogoditi. Sav iznos koji se prikupi odlazi neprofitnoj međunarodnoj zakladi Wings for Life, koja financira najsuvremenija znanstvena i klinička istraživanja kojima se nastoji pronaći lijek za ozljede leđne moždine. Do sada je, zahvaljujući ovoj humanitarnoj priči, skupljeno gotovo 24 milijuna eura. Među prvih 5 u svijetu plasirala se Ines Jozić, koja je trčala u zadarskoj utrci i sa 49 istrčanih kilometara u svjetskim okvirima završila na 5. mjestu. U konkurenciji trkača u zadarskoj utrci službeni automobil prvoga je sustigao Roberta Radojkovića, koji je u tom trenutku istrčao 56 km. Presretna sam, ne mogu vjerovati. Hvala ekipi koja me vjerno pratila i snimala i nasmijavala. Bilo je super, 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 super. Prošle godine je bilo 27 km, a ove godine znači plus 22 još. Jedno. Ove godine moje misle su bile svima onima koji stvarno ne mogu hodati ni trčati. Tako da, eto. Moja posjeta kao i posjeta svih ovih koji su trčali idu danas s njima. Ljudima koji imaju poteškoća u hodanju i ozljede liječne moždine. Više od 250 tisuća pripadnika nacionalnih manjina danas su na biralištima kako bi izabrali svoja vijeća i predstavnike u tijelima lokalne samouprave. Ovi izbori prolaze prilično tiho i u sjeni kampanje za europske izbore, a i dalje je izlaznost niska. Na biračkom mjestu u gradu Zagrebu gužva. Svoju građansku dužnost ovi su pripadnici nacionalnih manjina obavili odmah ujutro, svjesni važnosti ovih izbora. Prije svega važno je glasovati jer zastupnici nacionalnih manjina u gradu Zagrebu ipak mogu doprinijeti jako puno baš tim nacionalnim manjima, njihovom kulturnom razvoju, stvaranju njihovog identiteta. Pa gledajte, glavni problem su svakako novac, jel? Kao svakdje u društvu, da ima više sredstava, bilo bi više toga, ali evo, još uvijek, recimo, evo, talijanska manjina, koliko god ima relativno malo članova, ipak se nekako bori, radi. Kandidata je gotovo 6700. Ukupno se biraju 352 vijeća i 109 predstavnika nacionalnih manjina. Članove vijeća bira 14 manjina, predstavnike njih 20. Da su nacionalne manjine na lokalnoj razini, dakle lokalne, regionalne samouprave, ulaze i rješavaju i artikuliraju pitanja koje se tiču nacionalnih manjina na tim razinama i upravljaju tim lokalnim poslovima, doduše kao savjetodavni organ, ali sigurno kao sastavni dio svake lokalne i regionalne samouprave. Iako ističe porast govora mržnje, Tolnauer priznaje da je vlada Andreja Plenkovića po pitanju manjina učinila mnogo. Predstavnici srpske nacionalne manjine napredak ne vide. Naime, Hrvatska sve manje je zaista demokratsko društvo, a sve više postaje zatvorena, siromašna, konzervativna sredina kojom vladaju Katolička crkva, otuđeni kapital, radikalni nacionalisti i branitelji. To je glavni problem. Izlaznost na ove izbore je tradicionalno niska, varira od općine do općine, od županije do županije. Brojke su nešto bolje u Bjelovarsku. Još nisu riješene mnoge stvari kao što su i znači upotreba službenog jezika, odnosno dvojezičnost na
biračkim mjestima ili kao što su promocija, odnosno što se tiče samih marketinga oko izbora, da ne kažemo izborne promidžbe, direktno na državnoj razini. Ja znam da si ciganka, ali ti si moja majka. Ovi su Romi na glasovanje došli dobro raspoloženi. Njihovi se problemi uglavnom odnose na prostore, škole. Da provedemo neke bolje uvjete u našoj državi Republike Hrvatske, da naša djeca u budućnosti može imati nešto da bolje savladaju život. Prvi rezultati glasovanja bit će poznati i za 20 sati. Mila Moralić, N1, Zagreb. Odlazimo sada uživo do Mile Moralić koja nas čeka na jednom od zagrebačkih biračkih mjesta. Mila, iako se manjinski izbori održavaju peti put, na dosadašnjim izlaznosti je bila toliko niska da su neki akteri političke scene propitivali legitimnost tih izbora. Je li se ta izlaznost ipak popravila? Koje su posljednje informacije iz DIP-a? Pa do 16.30 izlaznost je bila gotovo 10%, nešto niža od 10%. To je otprilike na razini 2015. godine, kada se po zatvaranju birališta ta izlaznost popela na 13%. Najviše je glasovalo pripadnika Poljske i Mađarske nacionalne manjine, više od 30%, zatim slijedi Romska nacionalna manjina. Međutim, teško je ovdje govoriti o postocima. Nemaju svi pripadnici nacionalnih manjina na razini općina, gradova, županija iste probleme, niti istu zainteresiranost za ove izbore. Recimo da je otprilike najmanja izlaznost bila u gradu Slavonskom Brodu, gdje od 71 registriranog pripadnika albanske nacionalne manjine nije izašao ni jedan, a s druge strane recimo u gradu Zadru na izbore izašlo 89% pripadnika bošnjačke nacionalne manjine. Mila, koliko će nakon provedenih izbora tijelima lokalne samouprave trebati da rezultate implementiraju u praksi? A nakon što Državno izborno povjerenstvo objavi konačne potpune rezultate ovih izbora, tada je na gradonačelnicima, županima, načelnicima općina da sazovu formiranje ovih tijela, zatim kreće njihova registracija, znači procjenjuje se otprilike da bi tijela mogla biti formirana negdje početkom lipnja. Hvala ti Mila na ovim posljednjim informacijama. Bila je ovo uživo Mila Moralić. Jozo Brkić, brat potpredsjednika Sabora i zamjenika predsjednika HDZ-a Milijana Brkića, postaje predmetom interesa istražitelja USKOK-a, objavio je Jutarnji list. Nakon što je nadležno državno odvjetništvo u Osijeku otvorilo istragu protiv braće Brkić te Blaža Curića i Franje Varge iz afere SMS zbog sumnje u počinjenje kaznenih djela presretanja računalnih podataka na štetu četiriju žena, USKOK je čini se odlučio istražiti poslovanje Joze Brkića, odnosno provjeriti sve okolnosti pod kojima su njegove tvrtke u posljednje dvije godine dobile u najam 20 poslovnih prostora, mahom u samom središtu Zagreba, ističe Jutarnji. U Donjoj Gradini u BiH obilježen je dan sjećanja na žrtve ustaškog zločina u koncentracijskom logoru Jasenovac. Donja Gradina bila je najveće stratište. Kao i svake godine, danu sjećanja uz obitelji stradalih i građane nazočili su i predstavnici i dužnosnici iz Republike Srpske, predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik, ali i premijerka Srbije Ana Brnabić, ne propustivši spomenuti i Hrvatsku. Zaneverovati je, ali živimo u vrijeme kada mnogi umanjuju Jasenovac, a veličaju Blajburg. I upravo zbog toga osnovna ljudskost nalaže da podignemo svoj glas, bez obzira na to koje smo vere ili nacije, gde smo rođeni i kako se i da li krstimo. Ima pravde u jednome, a to da ovaj ovdje prostor ostao u Republici Srpskoj. Jer da nije ostao u Republici Srpskoj, ne bi bili u prilici da dođemo ovdje. I zato je to neka, meni, velika opšta pravda da ovdje zajedno sa Srbijom obilježavamo ovo stradanje. I
Izraelski premijer Benjamin Netanyahu izjavio je da je naredio vojsci da nastavi masovne napade protiv militanata u Gazi zbog porasta prekograničnih neprijateljstava. Rakete iz Gaza ubili su troje ljudi u izraelskim gradovima, dok je pet palestinskih militanata ubijeno u sve žešćim prekograničnim sukobima koji su naveli Izrael da ponovno posegne za napadima na istaknute Hamasove zapovjednike. Palestinci su se jutros okupili u Gazi kako bi procijenili štetu koju su izazvali izraelski zračni napadi nakon noćne razmjene vatre između Izraela i militantne grupe Hamasa. Izraelsko bombardiranje u Gazi uzrmali su zgrade i poslali su Palestince u sklonište. Jutro sam naložio izraelskim odbrambenim snagama da nastave sa masovnim napadima na teroriste u pojasu Gaze i također sam naložio da se snage u pojasu Gaze pojačaju tenkovskim, artiljerijskim i pješadijskim snagama. Hamas snosi odgovornost ne samo za vlastite napade i akcije, nego i za islamski džihad za koji plaća vrlo visoku cijenu. Stvarno sam iznenađen. Svi ljudi koji ovdje iznajmljuju su biznismeni sa poslovnim uredima, a stanovnici koji ovdje žive su veoma siromašni, jedva da plaćaju stanarinu. Svaki mjesec ih molim da plate stanarinu. Iznenađen sam i nema nikakvog razloga da uopšte ciljaju ovu zgradu. Sjeverna Koreja izvela je udarnu vježbu za višestruke bacače i taktičko vođeno oružje u Istočnom moru, a koje je nadgledao lider Kim Jong-un, izvještavaju državni mediji Sjeverne Koreje. Svrha ove vježbe bila je testiranje velikokalibarskih višestrukih raketnih bacača i taktičkog vođenog oružja, priopćila je glavna korejska novinska agencija. Kim je naglasio potrebu da se povećaju borbene sposobnosti kako bi se obranila politička suverenost i ekonomska samoodrživost Sjeverne Koreje, koja je suočena s prijetnjama i invazijama, navodi se u izvještaju. Na ovakve poteze reagirali su vodeći demokratski kandidat za predsjednika Joe Biden te američki predsjednik Donald Trump. Sve u ovom veoma zanimljivom svijetu je moguće, ali vjerujem da Kim Jong-un u potpunosti shvaća veliki ekonomski potencijal Sjeverne Koreje i da neće učiniti ništa da se umiješa ili da okonča naše pregovore. On također zna da sam ja s njim i ne želim da prekršim svoje obećanje. Dogovor će se desiti. Jedina i najznačajnija stvar koju možete uraditi sa Sjevernom Korejom jeste da budete sigurni da smo u stvari održali jak trilateralni savez sa Japanom i Južnom Korejom. Niko od nas nije u poziciji da imamo mogućnosti protivvazdušne odbrane koje su i blizu i daleke i koje se mogu nositi sa prijetnjom ovakvih projektila. Njemački zastupnik u Europskom parlamentu i kandidat za predsjednika Europske komisije Manfred Weber održao je predizborni skup u Hanoveru, gdje mu se pridružio austrijski kancelar Sebastian Kurz. Weber, lider Europske pučke stranke u Europskom parlamentu, obećao da će štititi Europu od nacionalizma. Obećao je i da će proširiti investicijske programe pokrenute u Junckerovom mandatu, održavajući strogu kontrolu nad javnom potrošnjom u eurozoni, ali i promovirajući troškove za infrastrukturu i nove tehnologije kako bi se natjecali u globaliziranoj svjetskoj ekonomiji. Kurz je izrazio svoju podršku Weberu u oči europskih izbora. Ova Europa u kojoj nam je danas dozvoljeno da živimo, Europa koju smo izgradili, to je naša Europa. To je hrišćansko-demokratska Europa, hrišćanska, socijalna Europa i pred izbore 2019. želim da kažem da ću učiniti sve što mogu da branim ovu Europu i neću dozvoliti nacionalistima da upropaste ovu Europu. Mi ćemo je sačuvati jer pripada nama. Manfred parlamentarnu grupu drži zajedno. On je na čelu te grupe i on je neko ko na neki način ima sličan utjecaj na sve različite narodne stranke i to smatram da govori o njegovom evropskom razmišljanju. Zato sam uvjeren da je on onaj pravi. U Sjevernoj Makedoniji održava se drugi krug predsjedničkih izbora. Za mjesto šefa države bore se kandidat vladajuće koalicije Stevo Pendarovski i makedonske opozicije iz redova VMRO DPNE Gordana Siljanovska. Međutim, da bi izbori bili uspješni, na njih mora izaći barem 40% upisanih birača. Odlazimo uživo u Skopje do Milana Stojanovića. Milana, izbirališta su još otvorena. Što kažu posljednji podaci? Je li tih 40% uhvatljivo i što kažu sami kandidati koji su u prvom krugu bili gotovo izjednačeni?
Što se tiče izlaznosti, tih 40% koje je neophodno da bi izbori bili uspešni u drugom krugu, dakle da bi neko od dvoje kandidata dobio, odnosno ušao u predsjedničku fotelju, jesu prilično uhvatljivi. Zbog toga što je, prema poslednjim informacijama, do 17 sati izlaznost u Severnoj Makedoniji, dakle u drugom krugu predsjedničkih izbora, 38,3. To znači da bi negde prema očekivanjima do kraja izbornog dana, to je još nešto manje od pola sata, u 19 sati se zatvaraju birališta, moglo da bude i to ostvareno. Tako da prema onome što ovde možemo da čujemo i što možemo da prosto zaključimo, jeste da se očekuje da Severna Makedonija danas dobije predsednika. Mi smo sa kandidatima razgovarali danas preko dana kada su oni bili na svojim glasačkim mestima. Pendarovski je rekao medijima da očekuje miran i fer izborni dan, što se prema Državnoj izbornoj komisiji do ovog trenutka i ostvarilo. Kažu da nema prijavljenih nepravilnosti, ima neka dva prigovora koja nisu mnogo važni, ne remete sam izborni proces. Razgovarali smo i sa Gordanom Siljanovskom, koja kaže da će ime Makedonija, odnosno Severna Makedonija, koristiti samo ako mora, ukoliko postane predsednica, dok za nju će Severna Makedonija uvek biti samo Makedonija. Da čujemo šta su oni rekli. First of all, I expect the calm election day. Očekujem miran izborni dan kao i prvi krug. I tako ćemo dokazati Europi da smo sposobni organizirati fair i transparentne izbore, kao što dolikuje zemlji koja se nada da će u srpnju na samitu dobiti datum za početak pregovora. Kada ću istupati u ime naše zemlje, rekla sam da ću koristiti ime Makedonija. Ja osobno ću koristiti to ime. To je moje pravo. Pa izvinite... Oprostite, ne znači da ako je nešto u Ustavu napisano, ne znači da ja to tako moram i upotrebljavati. Ja osobno mogu koristiti ime Makedonija. Da li kao predsjednica biste morali da upotrebljavate to ime? Ne, moram da potpisujem dokumente, moram da poštujem to ime na zgradi, u međunarodnim odnosima, ali ne moram da ga upotrebljavam. I ne biste ga upotrebljavali? Ne, ne bi ga upotrebljavao. Milana, koliko su ipak izgledni izvanredni? Reci. Ukoliko ona, odnosno Siljanovska, dođe na vlast, čuli smo, kaže, neće upotrebljavati osim u zvaničnim dokumentima. Sve ovo po analitičarima je ona upravo kandidat opozicije koji bi mogao da vrati zemlju u krizu, tako kažu oni koji poznaju političke prilike ovde. Milane, ipak koliko su izgledni izvanredni parlamentarni izbori, upravo takvu mogućnost najavio je premijer Zoran Zaev, propadnu li ovi predsjednički izbori? Pa to niko u ovom trenutku ne može sa sigurnošću da kaže. Analitičari, novinari, stručna javnost sa kojim smo ovdje razgovarali, pa i sami građani su, kažu, prilično umorni od referenduma, izbora i tako dalje. Ukoliko bi izbori propali, postoje dve varijante o kojima ovdje govore, a to je da se promeni ustav pa da samo sobranje bira predsjednika zemlje ili da prosto budu raspisani novi parlamentarni izbori ukoliko upravo kandidatkinja opozicije dođe na vlast. Ona je to negde i izjavljivala već u svojim kampanjama, da bi najverovatnije do toga došlo. Prema jednima to je povratak Makedonije 2 do 3 godine unazad, prema drugima je to vraćanje, kako se to ovde kaže, nacionalnom interesu, a to je da se ne priznaje, dakle, novi naziv zemlje i oko toga se, i reći ću kolokvijalno, vrtela predizborna kampanja i bilo dosta rasprava. Hvala ti, Milane, na svim ovim informacijama. Bio je uživo iz Skoplja Milan Stojanović, koji će nam se ponovno javiti u Dnevniku u 22 sata. U Sjevernoj Makedoniji ovoga tjedna biće i Papa Franjo. Svoju balkansku turneju počeo je u Bugarskoj. Tijekom govora u predsjedničkoj palači u Sofiji, Papa je pozvao evropske lidere da djeluju na rješavanju nejednakosti u bogatstvu i niske stope nataliteta koje je, kako je rekao, stvorilo ledenu zavjesu između bogatijih i siromašnijih država u Europi i potaknula emigraciju. Koristeći analogiju na čuvenu rečenicu Winstona Churchilla o željeznoj zavjesi koja je pala na dio Europe poslije Drugog svjetskog rata, Franjo je rekao da nove
ove podjele narušavaju lice kontinenta 30 godina nakon pada komunizma. Bugarska, koja se pridružila Europskoj uniji 2007. godine, i dalje je njezina najsiromašnija država članica. Više od 2 milijuna Bugara napustilo je zemlju od pada komunizma, što je dovelo do sadašnjeg stanja, pa je ukupna bugarska populacija oko 7 milijuna. Bugarska se suočava sa efektima emigracije u posljednjih nekoliko decenija i više od 2 miliona njenih građana je u potrazi za novim mogućnostima i zapošljavanjima napustilo zemlju. Istovremeno, Bugarska, kao i mnoge druge zemlje starog kontinenta, mora se nositi s onim što se može nazvati samo novom zimom, demografskom zimom koja se spustila poput ledene zavjese na velikom dijelu Europe i posljedica je smanjenog povjerenja u budućnost. A svaki puta Papa prigodom preleta preko hrvatskog zračnog prostora pošalje poruku i predsjednici države. Tako je bilo jutros na putu prema Bugarskoj. Zagreb, good morning, Alitalia 4000. Alitalia 4000, Zagreb, Radio Region 5, we are ready to receive Holy Father's message. Roger, starting the message. To Her Excellency Kolinda Grabar-Kitarović, President of the Republic of Croatia, Zagreb. As I enter Croatian airspace on my way to Bulgaria and North Macedonia, I send cordial greetings to Your Excellency and your fellow citizens, praying that Almighty God may bless you all with peace and strength. I invoke divine blessings upon the nation, Franciscus Papa. End of message. Iako smo zagazili u peti mjesec, diljem Hrvatske vratila se zima. Temperature su ponegdje se spustile i na 0 stupnjeva. Kako su prognostičari najavljivali, u nekim predjelima pao je snijeg, pa se tako zabijelilo i Sljeme. Loši vremenski uvjeti stvarali su poteškoće u prometu. Zbog udara vjetra, neke dionice autoceste A1 tijekom dana bile su otvorene samo za osobna vozila. Zima se dakle vratila, možemo li ipak uskoro očekivati stabilizaciju vremenskih prilika i toplije vrijeme, pogledajte u prognozi, te Blažević. Lijep pozdrav, dragi gledatelji. Iako je meteo alarm, europski sustav upozorenja na najvišem stupnju zbog bure, a prijeti nam i obilna kiša, 6. godinu zaredom tisuće ljudi potrčalo je s jednim ciljem, malim doprinosom učiniti svijet boljim. I ne, nisu ih zastrašili niti vjetar, niti tamni oblaci, jer tako to rade oni najhrabriji. A što to hrabri kišu koja od jutra neumoljivo pada, kriva je ciklona nad Jadranom? Kako nam sa sjevera pritiče se hladniji zrak, snijeg pada na Sljemenu platku, a bit će ga i drugdje u gori tijekom noći kad zahladi. Zimski će biti noćni sati, dakle hladni, padat će kiša u većem dijelu zemlje. Pritom su na moru moguće nevere. I sutra će u Dalmaciji biti izraženijih pljuskova praćenih grmljavinom, osobito u prvom dijelu dana kad još svakako treba računati na kišu diljem zemlje, u goriju snijeg. Oborina će postupno slabjeti u drugom dijelu dana, vidimo, i razvedravat će se sa sjeverozapada. Iako će vrijeme sutra ići nabolje, bit će vrlo vjetrovito, osobito u noći ujutro pod Velebitom, gdje će bura udarati orkanskom snagom. Planirate li put prema moru, bolje da krenete što kasnije, kad će na sjevernom dijelu obale biti manje burno, ali će zato jugo i jugozapadnjak u Dalmaciji zamijeniti bura. Vjetar će sutra hladiti unutrašnjost, gdje će puhati umjeren do jak sjeverac i sjeverozapadnjak. Kako strujanje definira temperatura, one će u noći i jutro biti uglavnom u rasponu od 0 do 7, 8 na kopnu i sjevernom Jadranu, više u Dalmaciji oko 10. Sutra će broj stupnjeva biti pretežno od 4 u gorju do 10-11 u ostatku unutrašnjosti, dok će na moru, vidimo, biti toplije, osobito na jugu, i do 15-16. U utorak će biti toplije i sunčanije i ugodnije, kako će vjetar postupno slabjeti. Od srijede će ponovno zapuhati jugo i jugozapadnjak, kojima će stići nešto topliji zrak, ali i oblaci. Na oblaka će još više porasti u drugom dijelu tjedna, u četvrtak, kad ponovno diljem zemlje očekujemo kišu i pljuskove. Toliko u ovom dnevniku. Vidimo se ponovno u dnevniku u 22 sata. U međuvremenu sve najnovije informacije potražite na našem portalu, društvenim mrežama i mobilnoj aplikaciji. Želim vam ugodan nastavak večeri uz program N1 televizije.